Pitanje zašto je Bog nekim ljudima dozvolio da imaju više žena je zanimljivo i složeno. Zašto neki muslimani i pripadnici drugih vjera i naroda i danas imaju više žena? Biblija ne daje izravan odgovor na to, ali možemo pokušati razumjeti neke biblijske principe i povijesne okolnosti koje su utjecale na tu praksu. Poligamija je pojam koji označava brak s više od jednog supružnika. U Starom zavjetu neki bogobojazni muškarci su imali više žena, kao što su Abraham, Jakov, David i Salomon. Bog im to nije zabranio, ali im to nije ni zapovjedio. Zašto je to tako? Jedan mogući razlog je da je Bog dopustio poligamiju zbog teških okolnosti u kojima su živjeli stari Izraelci. U vrijeme ratova, gladi i bolesti, mnogo muškaraca je umiralo, ostavljajući mnogo udovica i siročadi bez zaštite i skrbi. Poligamija je bila način da se osigura njihova egzistencija i da se očuva Božje obećanje o potomstvu Abrahama. Drugi mogući razlog je da je Bog dopustio poligamiju zbog ljudske tvrdoglavosti i slabosti. Bog je stvorio brak kao zajednicu jednog muškarca i jedne žene. Ali ljudi su često kršili Božji ideal zbog svojih grijeha, pohlepe, požude i ponosa. Gospodin je bio strpljiv i milosrdan prema njima, ali ih je i upozoravao na posljedice njihovih izbora. Poligamija je često uzrokovala sukobe, ljubomoru i neslogu u obiteljima. U Novom Zavjetu Isus je potvrdio Božji originalni plan za brak i rekao da je poligamija bila dopuštena zbog tvrdoće srca ljudi. Sveti apostol Pavao je također naglasio da je brak između jednog muškarca i jedne žene, te da kršćani trebaju biti muževi jedne žene. Možemo reći da je Bog dopustio poligamiju u Starom Zavjetu, ali da to nije bila njegova savršena volja. On je oduvijek želio da brak bude sveta i trajna veza između jednog muškarca i jedne žene koja odražava njegovu ljubav i vjernost.